pa evo, danas je završio finale na mojem 19. seniorskom europskom prvenstvu, završio sam peti, ja sam super zadovoljan, bez obzira na peto mjesto, naravno uvijek ciljaš medalju, ali od početka godine imam problema sa šakom. Nisam uspio natrenirati najtežu vježbu sa elementom u snari s kojom bi bio konkurentan ovdje za medalju, ali peto mjesto u Europi mislim da je to veliki rezultat i daje mi dodatak motiv da sljedeće 4 godine, pošto se mijenja pravilnik sa 10 na 8 elemenata, da mogu biti još konkurentan do Los Angelesa i naravno fali mi još jedne olimpijske igre, a to se nadam da će biti u Los Angelesu, da to sve lijepo zaokružim i to je to.